nakon što sa Hranjem i sa nizom drugih ljudi nije se uopće ne komunicira, dakle ne razgovara. To je vrsta jednog uvrijeđenog, seoskog, pasivno-agresivnog pritiska. Ne razgovara znači ne pozvano stožera. Ignorira ga mjesecima. Onda ga pozove sebi, ovaj dođe, i onda ga fekta, navlači ga, da ga taj isti načelnik zamoli za produljenje. Pazi koja razina intelekta. Dakle, nije mogao odoljiti. Jer nema pravnu osnovu za postupanje. I onda mu se učinilo zgodnim, ili mu je Plenković to savjetovao, da proba čovjeka koji ima 60 godina, koji tako ide u mirovinu za 2 godine, ili manje od 2 godine, 1 godinu i 4 mjeseca, koji je završio, koji ima jednu vrhunsku karijeru za sebe, koji je bio najbolji pitomac u Jugoslaviji u svojoj generaciji, koji je bio među najboljim u američkoj ratnoj školi, koji je bio i nekakav zapovjednik u ratu, da mu prodaje ovakve seljačke fore.